Dame i gospodo, članice i članovi olimpijskog kluba, odnosno kluba olimpijaca ovdje u Splitu, i gospodine predsjedniče, gospodine gradonačelniče, gospođe ravnateljice, iznimno mi je drago biti ovdje danas s vama. Prije svega želim svima čestitati blagdan Svetog Duje, na dobro vam došla Sudamija. Ne mogu vjerovati da u Splitu ima 98 osoba, ljudi koji su osvajali olimpijske medalje. Ovo je samo jedan uži krug, međutim, olimpijske medalje u 12 sportova, to je doista vrlo impozantno i čini Split, rekla bih, najsportskijim gradom u svijetu. Mislim da kad se izračuna broj medalja po glavi stanovnika, to definitivno doista jest, na tome vam čestitam. Drago mi je, i svi se sjećamo one prve olimpijske medalje na olimpijskim igrama u Barceloni 92. godine, dakle prve medalje nakon osamostaljenja i priznanja Republike Hrvatske, koju je osvojio Goran Ivanišević, i zastavu hrvatskog barjaka, stijega kojeg je nosio tada. Nikada neću zaboraviti te trenutke, oni će nam uvijek ostati u sjećanju.